Bok svima, ja sam Dora na kruzeru i odustajem od rada na kruzeru. Za početak znam da vas puno zanima kako uopće dobiti posao na brodu. Daću vam brutalni, honest reality check koje su istine o kabinama, odnosima na brodu, plaćama. Tako da, to je update. Psihička cijena svega je moj breaking point je bio ali realnost je da je to bio ugovor od 11 mjeseci. Dobar dan svima, ja sam Dora, zadnje 2 godine sam pjevačica na kruzerima i dobrodošli u moj novi serijal na YouTube-u Ispod palube, gdje ću vam pričati o svim temama o životu na brodu i puno više od toga. Ako me prvi put gledate, bok, dobrodošli. Radila sam u 2 različite kompanije kroz zadnje 2 godine, odradila 3 ugovora i evo većinom živim u sobicama od 10 kvadrata. I nekad volim snimati svoj život za društvene mreže. Ako već nisi, zaprati me na TikToku i Instagramu. Preživjela sam sve moguće drillove, inspekcije, drame i to sad dijelim s vama. U ovom serijalu proći ćemo sve što vam niko ne kaže o audicijama, kako dobiti posao na brodu, kako izgleda moj dan, koje su istine o kabinama, odnosima na brodu, plaćama, pravilima i naravno odgovaram na sva vaša pitanja koja mi postavite, zato komentirajte što želite znati. Bok svima, ja sam Dora na kruzeru i odustajem od rada na kruzeru. Koliko god rad na kruzeru i život na brodu izgleda savršeno izvana, istina je da je stvarno teško. Kogod je bio radio na kruzerima složit će se sa mnom da je to doslovno kao mali drugi svijet i da si toliko izoliran od normalnog života i od svih koji su ti doma. Realnost je da si non stop iscrpljen, daleko od svojih prijatelja i obitelji. Naravno, ovisi i o putovanju broda i gdje brod ide. Ako sam vidjela te destinacije kao što mi je ovaj sad zadnji ugovor, više mi nije zabavno, nije mi uzbudljivo. Dečko mi je doma i 6 sati smo razlike. Daću vam brutalni, honest reality check i reći ću vam da ovo nije san, koliko god to ja stavljam na društvene mreže kao da je i koliko god, pogotovo za performere, izgleda savršeno. Za početak znam da vas puno zanima kako uopće dobiti posao na brodu. Puno sam objavljivala o ovome i koliko god zvuči jednostavno, ovisi o poslu koji želiš raditi je dosta drugačije. Ja vam mogu reći kroz što sam ja prošla i kako sam ja dobila posao. Long story short, završila sam srednju glazbenu školu u Zagrebu i onda umjesto akademije otišla studirati na faks za mjuzikle u Londonu. 3 godine sam živjela u Londonu, uspjela dobiti agenta engleskog i zapravo sam uspjela doći na brod zbog njega. Naravno, tu su bile brojne audicije, nakon rundi audicija brojni papiri, liječnički pregledi, kroz to ćete sve morat proći ako se želite baviti ovim poslom i doći na brod. To je, na primjer, samo bilo moje iskustvo za Royal Caribbean brod. Ako ste performer, napišite mi dolje u komentaru čime se bavite i osobno ću vam napisati što bi bilo najbolje za vas kako da se prijavite. Za one koji žele doći na brod, za sve ostale poslove, imam kratki besplatni checklist onoga što trebate imati prije nego što se prijavite za posao na brodu. Komentiraj popis dolje u komentaru i odmah ću ti ga poslati. Kroz druge videa ću pričati kako se detaljnije prijaviti za rad na brodu, zato me zapratite. A sad moja priča. Prošla sam te sve audicije i jedva sam čekala doći na brod i taj prvi ugovor mi je bio nešto najbolje što mi se ikad dogodilo. Koliko god je bilo teško, stvarno je bilo zabavno, zanimljivo, novo, puno novih iskustava. Upoznaš tolike ljude iz toliko država koje inače nikad ne bi upoznala. Ali realnost je da je to bio ugovor od 11 mjeseci. Ovisi o poslu, naravno ugovori su različite dužine. Nakon prvog ugovora na Symphony of the Seas, dobila sam odmah drugi ugovor na kruzeru Vasco da Gama, kompanije Nico Cruises koja je njemačka firma. Tamo smo trebali pjevati njemačke pjesme i to je bilo totalno drugačije. Za to se nisam trebala ni audicirati, samo je išlo preko mog agenta i direktno sam dobila poziv za taj posao. Tako da život ti je puno lakši ako imaš agenta. I nakon tog drugog ugovora otišla sam na par audicija opet za Royal Caribbean jer sam htjela opet biti na ovoj kompaniji. Imaju stvarno predobre šovove. I audicirala sam se online i uspjela dobiti ovaj sad zadnji posao. Ja sam uvijek htjela biti na 100 strana. Kad je brod jednostavno toliko velik, ne možeš
imaš samo toliko stvari koje možeš raditi. Ne mogu kad god mi dođe otići u kino, otići u klub, ne mogu samo hodati u kojoj god odjeći želim gdje god. Koliko god ja imam slobodnog vremena kao pjevačica, moraš se i dalje pridržavati puno tih pravila i jedna od najvećih stvari za mene je da nemaš točno određeno radno vrijeme. Ti non stop moraš biti na dužnosti kad god ti šef pošalje poruku, na primjer da imamo probu iznenadnu jer se neko razbolio ili trebamo nešto ponoviti ili je ovaj drugi šef odlučio da trebamo doći pomoći sa dekoracijama za Božić ili dekoracijama za bilo koji event. Uglavnom, non stop moraš biti na telefonu i paziti u slučaju da te neko treba. Druga stvar kod koje sam se ja jako mučila je nemoguća razlika između poslovnog i privatnog. Ljudi s kojima se družiš, prijatelji, su ti ujedno i kolege i ima samo određeni broj posade i ljudi s kojima se možeš družiti. Jedno te iste ljude vidiš svugdje i čak i ako se ne slažeš s njima, trebat ćeš ih viđati non stop do kraja tvog ugovora koliko god on traje. Za nas performere je to 11 mjeseci. I zadnja stvar kod koje sam se ja jako mučila je ta fizička razdvojenost od moje obitelji. Mi smo ja mislim da smo mi sa Balkana, moja obitelj nije tome iznimka, jako povezani sa obitelji, pogotovo sa kulturom, hranom, tradicijom, godišnjim dobima, svime što obuhvaća taj život u Hrvatskoj. Jednostavno mi to sad fali nakon već 2 godine sa malim pauzama između ugovora. Jednostavno želim biti više sa obitelji, želim im biti bliže. Čak i da se ja sad odselim u London, to je i dalje 2 sata Ryanairom, 1:50 od Zagreba. Psihička cijena svega je to da kad uđeš u tu rutinu, nekako ti je sve teže naći sreću u malim stvarima, nekako ti je sve teže biti uzbuđen zbog nekih dana, jer jednostavno znaš koji ti je raspored, znaš kako ova luka izgleda, stalno se vraćamo svaki tjedan u tu luku, znaš ljude koje ćeš vidjeti kad izađeš van iz sobe. Doslovno dani ti postanu samo križanje kućica na kalendaru i brojanje dana kad ćeš vidjeti svoju obitelj. Moja kriza identiteta je u ovom slučaju bila da ja znam da se volim družiti s ljudima i znam da želim biti u društvu. A na ovom ugovoru posebno sam postala takva bakica i samo sam u svojoj sobi, toliko sam umorna. Bilo koja aktivnost mi iziskuje toliko energije jer radimo šovove svaka 2 dana. Ovisi naravno o dužini putovanja i na početku ovog ugovora smo imali putovanja od 9 dana pa smo radili 2 šova u tih 9 dana. A sad radimo 2 šova u 3 dana, 2 šova u 4 dana, tako da u 7 dana ja odradim 8 šova. Znači, na te dane između se doslovno moram samo odmarat, biti u sobi, skupljati energiju, ne trošiti glas. Naravno, isto ovisi od posla do posla, ali konobari rade po 12 sati, 14 sati na dan. Spremačice, spremači, room attendants, isto tako. Ljudi u trgovinama, svi puno rade i onda u slobodno vrijeme se samo odmaraš. Još sam ja toliko lucky da imam svoju sobu i da mogu doći i odmoriti se sama sa svojim uvjetima. Ali ako se ja mučim, ja ne znam kako je svima ostalima. Druga ideja mi je da je sve nekako privremeno i onda ti mozak ne dozvoljava da se ni sa čim vežeš toliko puno jer kad sam bila na prvom i drugom ugovoru vidjela sam te sve ljude i bila sam super s njima i onda ih više nikad nisam vidjela u životu. Naravno da to ne mora znači da će se to dogoditi i ja bih stvarno htjela ostati u dobrom kontaktu sa svima koje upoznam na brodu, ali to jednostavno nije moguće ako mi najbliža prijateljica živi u Novom Zelandu, a ja sam u Hrvatskoj. I onda mi je na ovom ugovoru pa dobro, ko je dobar sa mnom je dobar sa mnom, ko nije, neću sad davati nešto ekstra energije nikome, zato što znam ko su moji ljudi koji me čekaju doma, kod kojih se mogu uvijek vratiti, znam kom je obitelj, znam da ću njih uvijek imati i onda ne trošim tu neku dodatnu energiju da se sad družim s ljudima. A ovo je bio moj breaking point. Moj dečko Elliot, kojeg sam upoznala na njemačkom brodu, ovom sad prošlom ugovoru, tad smo bili
skupa doslovno živjeli u sobi 6 mjeseci, 24/7, imali isti raspored i sve. Neki dan nam je bila godišnjica, ali pola godine od tih godinu dana smo bili razdvojeni. On je zbog liječničkih razloga trebao sići s tog broda. Onda smo imali nešto slobodnog vremena prije nego što sam ja dobila ovaj brod i odlučila otići od njega i napustiti ga. Napustiti ga, mislim, drama, mi smo i dalje skupa, ali jednostavno smo fizički jako daleko i održavamo vezu na daljinu. Došao me posjetiti i hvala Bogu što mi smije doći u kabinu i bio je tu 3 tjedna i bilo nam je pre dobro, ali iz dana u dan sve mi postaje nekak teže. Dok sam ja bila tu, on je išao na audicije doma jer je on isto pjevač. Doma, u Manchesteru. I uspio je dobiti posao na Princess Cruises. Tako da, to je update. I koliko god sam bila presretna za njega, to je isto bio moj breaking point jer sam ja bila kao želim biti slobodna da dođem njega vidjeti i želim se osamostaliti na kopnu i biti duže vremena na kopnu i vidjeti jednostavno kakva je industrija u Zagrebu, kakva je industrija u Londonu, koje ću poslove moći dobiti na kopnu. Koliko god ja živim svoj san i koliko god mi svi vi pišete OMG, želim biti kao ti, želim vam reći da je realnost puno više od toga. I u redu je, nakon što si ispunio svoj prvotni san, prebaciti se na nešto drugo. Odluči da, ok, možda se želim više baviti društvenim mrežama. Nečime totalno 152. Nečime totalno suprotnom na kopnu. To što je on dobio taj posao nije razlog zašto sam ja odlučila stati s brodovima. Mislim da je ova odluka došla nekako sa vremenom i već sam i prije ovog ugovora bila kao joj ne znam da li da uzmem još jedan brod, ali onda mi se ova prilika stvarno pružila i rekla sam ok, mogu izdržati još jedan od 11 mjeseci, ajde, dobro. Što se tiče samog posla pjevača na brodu, jako je fizički zahtjevno i, na primjer, čak i da dobiješ ugovor na West Endu ili na Broadwayu, u tjedan dana ti bi odradio 8 šova, ali bi ti ugovor bio doslovno samo par mjeseci dug. Ja u tjedan dana radim 8 šova, a ugovor mi je 11 mjeseci dug. Toliko dugi ugovor stvarno nećeš naći na kopnu, ali sviđa mi se ta ideja da bi mogla mijenjati predstave češće, da ne radim samo godinu dana jedno te istu predstavu. I ti si kao performer sportaš, to nije samo zabava, koliko god to mene ispunjava i kad sam na pozornici obožavam čuti publiku, glasnu, pljesak i koliko god je to meni san snova. Stvarno se do tog zdravlja, instrumenta i atletike treba držati i to nije tak lako. Mislim, osjećam da kako vrijeme prolazi, samo mi i social battery i cijeli općenito life battery, što god da radim, mi brže istječe. Kao tako da razumljivo da će ti se tijelo umoriti i da će ti pred kraj ugovora neke stvari jednostavno biti teže nego što su bile na početku. A zapravo glavni razlog zašto odlazim. Želim stvarati više projekata, želim se više baviti društvenim mrežama, naravno želim da mi nastupanje, izvođenje, pjevanje, plesanje pred publikom i dalje bude u fokusu. Ne želim se samo riješiti svih ovih stvari sa strane. Želim ih napredovati i da ti svi projekti vide svjetlo dana. Napokon sam počela s majicama, hvala što ih stvarno volite za sad. Još jedan od najvećih faktora je internet i to što vam ne mogu objaviti nešto brzinom munje kad god želim. A stvarno želim puno vas pomoći da dobijete posao i da saznate što više o ovom životu. Želim graditi zajednicu, a ne samo show. Ljudi mi puno uživo govore, pa kako ti možeš živjeti kad ne znaš što je sljedeće? Ovo nije full time job, ovo je posao koji dobiješ na ugovor, traje ti x mjeseci i onda dalje nemam pojma. I ja to obožavam. Znači, ja živim za to, ja ne bi mogla da mi sad neko da posao i kaže ovo ćeš trebati raditi sljedećih 40 godina. Ja mislim da ja to ne bi mogla. Ja obožavam što je to neizvjesnost i što je to nesigurnost i da je to trebamo se snaći, vidjet ćemo kak će bit, ako prođemo ovu audiciju promijenit će mi se putanja sljedećih par mjeseci, a onda ćemo opet vidjeti. S brodom uvijek znaš gdje ćeš bit, kako će ti raspored izgledat,
naravno moraš uvijek biti na oprezu, ali otprilike znaš kako ti ugovor izgleda, pogotovo kad ti nije prvi. Koliko god je strašna činjenica da ću biti nezaposlena, mislim da će mi stvarno biti oslobađajuće i da ću se opet pronaći na kopnu. Prvi put nakon toliko dugo vremena nemam plan i to je okej. I sad vas naravno zanima, dobro, ako te neće biti na brodu, šta ćeš ti raditi s kanalom? Što će biti na kanalu dalje? Želim se više baviti YouTube-om, kao što možete vidjeti. Krećemo jako i dalje želim izbacivati sadržaj o brodovima, čak i ako neću možda biti na brodu, evo sad jesam, ali kao ovakav video mogu napraviti doma. Radit ću vam videe o agencijama, audicijama, ali više ćemo pričati o tome, odgovarat ću na vaše komentare i pitanja. Na ovom kanalu ću stavljati videe koje bi voljela da sam vidjela prije nego što sam se prvi put ukrcala na brod i daću to vama da vam pomognem, nadam se, prije vašeg prvog ugovora. I naravno za one sve koje samo zanima život na brodu. Samo. Ili život performera, pjevača, općenito, na kopnu. Još sam vam htjela malo ispričati priču o patkicama, da su one simbol svega onoga lijepog što nađete, to jest stvorite u danu. I inspiracija za to mi je bila da se i ja sama trenutno mučim pronaći to nešto lijepo u danu, upravo zbog ovih svih stavki koje sam vam navela. I da nekako sa tim simbolom patkica pokušam vas navesti da gradite svoj san, da nađete to nešto lijepo. Jer koliko god sam ja ispunila svoj san, i dalje se s ovim mučim. Ne želim da majice budu samo merch, nego da budu simbol da svako od nas može napraviti svoju patkicu i da je to potpuno vaš odabir kako će ona na kraju izgledati. Zato mi pišite u komentarima koje boje majica sljedeće želite da izbacimo sljedeći drop. I isto tako, koje znakiće želite, ne mora biti samo patkica, mogu staviti, ne znam, napišite mi želite val ili sunce ili nešto što će vama puno značiti. Opcija da personalizirate svoje majice će uskoro biti vani. Stavljam link u opis ovog videa da naručite svoju. Dostava je moguća za XU države, a besplatna je u Hrvatskoj. Sada ćete moći personalizirati svoje majice, napisati što god hoćete ili ispod patkice, ili na rukavu, ili na leđima. Što ćete napisati na svoje majice? Pišite mi u komentaru. Voljela bi da patkice budu zajednica. I za kraj, ne zatvaram vrata brodovima zauvijek. Ne mogu obećati da ću reći ne bilo kojoj prilici koja mi se ponudi ako je na brodu. Ali da znate kako će sljedećih 6 mjeseci izgledati, što očekivati. Ja biram sebe i svoj smjer. Hvala vam svima koji ste bili ovdje od prvog dana, još prije nego što su me hakirali na TikToku. Napišite mi ko je ovdje od prvog dana, od onih najstarijih videa koje sam krenula snimati na Symphony of the Seas. Veselim se ovim malo dužim videima, da su malo sporiji i da više malo pričamo. Hvala vam svima i vidimo se u sljedećem videu.